I dočekate ovako krater u zemlji. To je 2019. čini mi se odlomila se zemlja ovdje. Tu su nekada bile ljestve. Evo ih, tu su na svoje mjesto ipak. Pa ćemo probati tako. Samo ako će netko ići, nisu baš ni ljestve sasvim stabilne. Jesu sad na mjestu kao, ali ne bih baš rekao da su stabilne. Ajmo dalje. Koliko ljudi je auta. Danas je praznik pa su svi valjda odlučili doći. Evo vidiš, tu ti je puntijarka, Bikčevićeva staza. Tu idu svi, ali mi ne. Mi idemo tu lijevo. Gledaj kako je strmo odmah. Odmah vidiš da si došao na brdo. Rijetko ko zna za ovu stazu. Gle ovo. Tu se treba provući. Nije baš da je netko tu bio, čini se, u zadnje vrijeme. Ali tu je put. Čovječe. Gle ovo. Čovječe, vidi ovo. To je staza. Pa to je zaraslo. Kao da nije nikada put bio. Dobro. Tu se čini bolje. A u zadnje vrijeme tu ide jutarnja Gelender liga. Inače svake prve srijede u mjesecu bila jutarnja Gelender liga sa startom ujutro u 5:30 čini mi se. I onda 5:30 dođeš ovdje, srijeda je, odradiš utrku i ideš na posao. I tako su ljudi radili to godinama. Sada ideš po ravnom, a u stvari je brdo. I onda šta te čeka još gore. Evo nas, još malo na vrhu. Evo nova žičara, završava točno na vrhu.
nadam se da će do iduće zime se i napraviti.